Isus pozove 12 učenika te im dade vlast i moć nad svim zlodusima i moć da liječe bolesti. Pošalje ih zatim da objavljuju Božije carstvo i da liječe bolesne. Ništa ne nosite sa sobom na put, reče im. Ni štap, torbu, ni hljeb, ni novac, ni duple haljine. Kada dođete u neku kuću, stanujte u njoj te iz nje idite dalje. Ako vas u nekom mjestu ne prime, otiđite iz njega, a na odlasku stresite prašinu s nogu. To će biti svjedočanstvo protiv njih. I učenici pođu. Obilazili su sela objavljujući radosnu vijest i liječeći bolesne. Kad je Herod tetrarh čuo o svemu što se događalo, zbunio se, jer su neki govorili, to je Ivan oživio. Drugi su rekli, pojavio se Ilija, a treći, ustao je neki od starih vjerovjesnika. Ivanu sam ja odrubio glavu, reče Herod. Ko je onda ovaj o kojem toliko pričaju? I tražio je priliku da ga vidi. Kad su se poslanici vratili, ispričaju Isusu sve što su učinili. Isus ih povede sa sobom i povuče se s njima u osamu, u grad zvani Betsaida. Ali narod je to saznao i krenuo za njima. Isus ih je primio, poučavao ih je o Božijem carstvu i liječio sve koji su trebali izlječenje. Kasno poslije podne prišlo su mu 12 učenika. Pusti ljude, rekli su. Neka odu u okolna sela i zaseoke da pronađu smještaj i jelo, jer smo ovdje u pustoši. Ali Isus im reče, vi ih nahranite. Imamo samo 5 hljebova i 2 ribe, odvrate oni. Osim da mi odemo i kupimo hranu za sav ovaj narod. A tu je bilo otprilike 5000 muškaraca. Recite im da posjedaju u grupe po 50, odgovori Isus. I svi posjedaju. A Isus uzme 5 hljebova i 2 ribe, te pogleda u nebo, blagoslovi hranu i razlomi. Davao je hranu učenicima, a oni su je dijelili narodu. Svi su se nasitili i još su 12 košara napunili ostacima. Dok se Isus jednom u osami molio, s njim su bili samo učenici. On ih upita, šta kažu ljudi? Ko sam ja? Oni odgovore, neki misle da si Ivan Potapatelj, drugi da si Ilija, treći da si neki stari vjerovjesnik koji je ustao iz mrtvih. A šta vi velite? Ko sam? Upita ih. Ti si Mesija, pomazanik Božji, reče Kefa. Isus ih strogo upozori da o tome nikome ne govori. I reče, Sin čovječiji mora mnogo pretrpjeti. Starješine, svećenički poglavari i pismoznanci će ga odbaciti. Ubit će ga, a on će 3. dan oživjeti. Zatim reče svima, ako neko želi biti moj sljedbenik, nek se odrekne samoga sebe. Neka svakodnevno uzima svoj krst i neka ide za mnom. Ko želi spasiti svoj život, izgubit će ga. Ali ko radi mene izgubi svoj život, taj će ga spasiti. A kakva je korist čovjeku ako dobije cijeli svijet, a izgubi samoga sebe ili sebi naudi? Zastidi li se ko mene i mojih riječi? Njega će se Sin čovječiji postidjeti kada dođe u svojoj i očevoj slavi i u slavi svetih anđela. Kažem vam,
Neki od vas ovdje neće okusiti smrti dok ne vide Božje carstvo. Otprilike 8 dana poslije toga pođe Isus s Kefom, Ivanom i Jakovom u goru da se moli. Dok se molio, lice mu se ozari, a odjeća zablista bijelim sjajem. U to se pojave dvojica ljudi i počnu s njim razgovarati. Bili su to Mojsije i Ilija. Pojavili su se u slavi i razgovarali su s njim o smrti koja se treba ispuniti u Jerusalemu. Kefu i njegove drugove savladao je san. Kad su se probudili, ugledali su Isusa u sjaju i dvojicu ljudi kako stoje s njim. Dok su ta dvojica odlazili, Kefa, i ne znajući šta govori, reče Isusu: Učitelju, dobro nam je ovdje. Napravimo 3 sjenice, jednu tebi, jednu Mojsiju i jednu Iliji. Još dok je govorio, pojavi se oblak i prekrije ih. Kad su se našli u oblaku, jako se prestraše. Iz oblaka se začuje glas: Ovo je moj ljubljeni sin kojega sam izabrao. Njega slušajte. Baš kad je glas utihnuo, Isus ostane sam. Učenici su šutili i tada još nikome nisu ništa govorili o tom što su vidjeli. Kad su sutradan sišli s gore, Isusu dođe u susret masa svijeta. Neki čovjek iz mase poviče: Učitelju, molim te, pogledaj mi sina, jedinac mi. Opsjeda ga duh, pa odjednom počne vrištati, bacati se i pjena mu ide na usta. Jedva ga ostavi kad ga čitava izmrcvari. Molio sam tvoje učenike da ga istiraju, ali nisu mogli. Nevjerni i opaki naraštaju, reče Isus. Koliko dugo još moram biti s vama? Dokle vas moram podnositi? Dovedi sina. Dok je dječak prilazio, zloduh ga baci na tlo i počne ga grčiti. A Isus zaprijeti duhu, izliječi dječaka i preda ga njegovu ocu. Svi su bili zadivljeni Božjim veličanstvom. Dok su se divili svemu što je učinio, Isus reče učenicima: Zapamtite dobro što vam govorim. Sin čovječiji bit će predat ljudima u ruke. Ali oni nisu razumjeli šta im kazuje, jer im je to bilo sakriveno tako da ne mogu shvatiti, a bojali su se da ga pitaju za značenje tih riječi. Učenici počnu razmišljati o tome ko bi od njih mogao biti najveći. Znajući što im je na srcu, Isus uzme dijete, primakne ga k sebi i kaže: Ko prihvati ovo malo dijete radi mene, prihvaća mene. A ko prihvaća mene, prihvaća onoga koji me je poslao. Ko je najmanji među vama, taj je najveći. Ivan mu reče: Učitelju, vidjeli smo jednoga kako tvojim imenom izgoni zle duhove. Rekli smo mu da to ne čini jer ne ide sa nama. Ne branite mu, reče im Isus. Ko nije protiv vas, uz vas je.
Kad se primaklo vrijeme njegovog uznesenja, Isus odlučno krene u Jerusalem i pošalje glasnike. Oni odu u neko samarijsko selo pa mu pripreme smještaj, ali tamo ga ljudi nisu htjeli primiti jer je putovao u Jerusalem. Kad su to vidjeli učenici Jakov i Ivan, upitaju Isusa: Gospode, hoćeš li da zazovemo oganj s neba da ih spali? Ali on se okrenu i prekori ih. Zatim odu u drugo selo. Dok su išli putem, neki čovjek reče Isusu: Slijedit ću te kamo god ti pošao. Ali Isus mu odgovori: Lisice imaju jame i ptice imaju gnijezda, a sin čovječiji nema gdje ni glavu nasloniti. Jednome reče: Slijedi me. Čovjek odgovori: Gospode, dopusti mi da najprije odem da ukopam oca. Ali Isus mu odgovori: Pusti da mrtvi pokopaju svoje mrtvace, a ti idi objavljuj Božije carstvo. Još neko reče: Gospode, slijedit ću te, ali mi najprije dopusti da se oprostim sa svojim ukućanima. Ali Isus mu odgovori: Ko stavi ruku na plug, a zatim se okreće natrag, nije pogodan za Božije carstvo.